Mirka. Oše, šta ti je, pa sad si mi obećao da neš izlaziti. Kad se umislu neću izlaziti, to ovdje, ko će me, vrak će me vidjeti. Čekaj, ja sam te podsjetim da mi doneseš likove za srce. Aha. Sad kad sam mrtav, nemam namjeru zapravo umirati. Ajde, donesim. Hala, pazi kako voziš. Ajde.